Kao što je Arhimed otkrio, na svaki predmet uronjenu tekućinu djeluje sila jednaka težini istisnute tekućine. Ta je sila, koju zovemo hidrostatski uzgon, suprotna težini predmeta. Zamislite plastičnu bocu mineralne vode volumena 1 litre. Kada ju potpuno uronite u vodu, ona istisne litru vode. S obzirom na to da litra svježe vode teži 1 kg po Arhimedovom zakonu, hidrostatski uzgon prema površini iznosit će točno 1 kg. Što se događa s bocom? To ovisi o njenom sadržaju. Ako ste ju napunili elementom težim od vode, boca će težiti više od kilograma. Težina je veća od hidrostatskog uzgona i boca će tonuti prema dnu. To se stanje definira kao negativna plovnost. Ako ste bocu napunili vodom, težit će 1 kilogram. Hidrostatski će uzgon biti jednak težini. To se stanje zove neutralna plovnost. Boca će mirovati na bilo kojoj dubini. Ako je pak boca prazna, odnosno puna zraka, tada teži tek nekoliko desetaka grama i stoga će odmah isploviti na površinu. To se zove pozitivna plovnost. Razlika u plovnosti jedan je od najvažnijih faktora s kojim se ronioci na dah moraju naučiti nositi. Nemojte misliti da je to jednostavno za savladati. Plovnost se kreće od pozitivne ka negativnoj za vrijeme zarona, uz povećanje dubine, te od negativne ka pozitivnoj za vrijeme izrona. Promjene tlaka uzrokuju obrnute promjene volumena. Međutim, promjena u volumenu mijenja količinu istisnute tekućine, te posljedično samu plovnost, dok težina ostaje ista. U konačnici plovnost varira. Uzmimo praktičan primjer, neoprensko mokro ronilačko odijelo. Unutar neoprenske pjene nalaze se tisuće mjehuriće plina. Ti su mjehurići podložni povećanju pritiska na dubinama i njihov se volumen smanjuje. Praktična je posljedica toga tada se debljina odijela smanjuje što dublje ronite. Na 10 metara apsolutni je tlak udvostručen, a volumen mjehurića prepolovljen. To znači da je volumen tekućine istisnute odijelom gotovo prepolovljen, gotovo zato što je materijal neoprena ne stlači. To znači da se hidrostatski uzgon smanjuje, a plovnost postaje negativna. S druge strane, neoprenskim odijelom postižete stanje vrlo pozitivne plovnosti na površini. Kako biste zaronili, bez prevelikog napora morate koristiti utege.